Surova realnost dočeka svakog pacijenta koji poželi na krajnjem jugu obaviti pregled, to jest ultrazvuk dojke. Znači, ako vi danas dođete na pult i kažete prijavila mi se na ultrazvuk dojke, bez ikakvih papira u smislu nekakve specijalističke suspektnosti ili opće obiteljske, ili da vam je nešto sumnjivo, znači želite napraviti sebi ultrazvuk dojke kao žena, doćete na red za godinu dana. Bekić pojašnjava kako je situacija bitno drugačija ukoliko je pacijenta netko od liječnika uputio na takav pregled. U takvim slučajevima osoba može doći na red već za 7 dana. Plus, ukoliko vam se nešto nađe na mamografskom pregledu, svaki dan su dopuštena, znači, 2 termina isključivo za ultrazvuk dojke. Znači, za bilo koju hitnu pretragu ne postoji lista čekanja. Pa ipak godina dana dugo je razdoblje čekanja za bilo koga tko ide na preventivni pregled, a iako je to sad zakonski moguće, domovi zdravlja za takve preglede nisu opremljeni. Nažalost, nema tu mogućnost, međutim, u Hrvatskoj je od 90. godina bio takav trend da u mjestima gdje su bolnice, domovi zdravlja ne razvijaju takve djelatnosti. Bazdan ističe kako nije jednostavno doći do toga da dom zdravlja ponudi takvu uslugu. Da bi se to uputilo treba najmanje 5, 6, 7 godina, s obzirom da moraš poslati ljude na specijalizaciju, nabaviti opremu, dakle to nije baš... Tako je, i to mislim da je to pitanje za više razine od čak i županije. Ravnatelj Doma zdravlja Korčula, inače radiolog, pojasnio je kako ne mora svaki pacijent nužno na ultrazvuk, već se i drugim pretragama može ustanoviti ima li opasnosti ili mogućnosti bolesti. Mamografiju možete napraviti uvijek. To se ili preko nacionalnog programa ili preko uputnice. To je screening metoda. Ultrazvuk je više dijagnostička metoda koja ide nakon probira. Znači, ovo što ovako paušalno se reče, godinu dana. Znači, ako ste napravili mamografiju, ona je pokazala, ako idete na screening 1 ili 2, vi ste godinu dana mirni. Znači, prijavite se sad, dođite za godinu dana na ultrazvuk, nema problema. Rak dojke najčešći je tumor kod žena. Od te bolesti u Hrvatskoj svake godine oboljeva oko 2400 žena. Ohrabruje činjenica kako je postotak izlječenja sve veći. Ukoliko se dijagnosticira u ranoj fazi, 90% žena uspješno se izliječi. Upravo zato pregledi su od ključne važnosti, a ukoliko se u tu namjenu bude u budućnosti više ulagalo, brojke bi trebale biti još puno bolje.